Pozvali smo vas večeras na jedno iznimno predavanje Johna i Evelyn Beam, osnivača i predsjednika udruge Kompas Katolik. Mi smo njihovo predavanje u sklopu Crown konferencije slušali negdje u studenom 2008. točno prije 4 godine i moram posvjedočiti da su nas oni svojim životnim svjedočenjem potaknuli da i mi promijenimo naše navike u upravljanju novcem, da napravimo plan za vraćanje dugova i Bogu hvala za 3-4 dana sjeda nam zadnja rata zadnjeg kredita i postat ćemo financijski slobodni. Budući da su oni tako jako i snažno djelovali na nas, Zlatko se s njima dopisivao ove 4 godine i sad se pružila prilika na njihovu povratku sa držanja seminara u Poljskoj, da smo mogli evo povoljno nadoplatiti njihovu avionsku kartu zahvaljujući našim sponzorima Topčićima, moram to reći, i tim kartu. I evo, zahvaljujući susretljivosti našeg župnika Fratomislava Cvetka, koji je ovdje gvardijan na Svetom Duhu, dao nam je dvoranu i pružio im je 2 dana smještaj, tako da je bilo šteta ne iskoristiti tu priliku. Zato smo tako na brzinu evo to sve organizirali, pa vas molim da nas ispričate ako ima nekih grešaka. Zahvaljujem isto našem prijatelju iz udruge Partner, Domagoju Maliću, koji je sve ove godine, Malović, pardon, koji je sve ove godine prevodio te Crownove konferencije i stvarno izvrsno zna engleski i pozna ovu stručnu terminologiju i ekonomsku i duhovnu, pa se nadamo da će to stvarno biti i ovaj put jako dobro, kao što je i do sad bilo. John i Evelyn su 42 godine u braku. Imaju sina od 38 godina. 3 unučadi, 11, 8 i 4 godine. I oni su nakon 12 godina uspješne karijere u velikim multinacionalnim kompanijama kao uspješni inženjeri isto tako odlučili otvoriti vlastiti biznis i nažalost u tom biznisu bankrotirali. Piše na web stranici Kompasa da su potrošili svu ušteđevinu, da su imali dug od $250,000, $300,000 minusa na karticama, hipoteku, leasing na 2 automobila. I naravno, kad upadnete u takvu poslovnu krizu, da i brat dođe u krizu. I zahvaljujući seminarima Crowna i uz Božju pomoć, izvukli su se i svoje financijske i svoje bračne krize. Nakon toga su 20 godina marljivo radili, i kad su uspjeli ponovo steći uvjete za mirovinu, odlučili su otići u mirovinu i svo svoje vrijeme posvetiti služenju u ovom apostolatu braka i obitelji koji se tiče upravljanje financijama. Autori su programa Biblijske škole za upravljanje novcem uz dozvolu ovih autora iz Crowna. Oni su taj program doradili i osim biblijskih temelja uključili su još tradiciju i nauku katoličke crkve, zato jer su služeći i držeći seminare u katoličkim župama vidjeli da katolicima često puta nedostaje i ta dimenzija učiteljstva i tradicije katoličke crkve. Osnovali su udrugu Compass Catholics i evo ministris i nastavili su sa svojim služenjem ne samo u Sjedinjenim Američkim Državama, nego i drugim zemljama. Pa ja više ne bi dužila s njihovim predstavljanjem, oni će sigurno u svom evo predavanju, koje će biti svjedočenje, a ne samo stručno predavanje, reći još puno toga zanimljivog što nam svima može biti od koristi. John će predavat, a kaže da evo više vole da Evelyn sjedi u prvom redu i da ga upozorava da se pridržava vremena.
Inače, još jedan razlog zašto su oni rado došli u Hrvatsku već po drugi put, jer je Evelyn, koliko sam ja shvatila, djevojačko prezime Brazović, jer je ona po majci i po ocu porijeklom Hrvatica, tako da evo, voli svaki put doći u Hrvatsku.